Evo, kao što možete vidjeti od ranoga jutra, kanaderi ovdje na terenu. Mi se nalazimo u Brni, jedno od dva mjesta, dakle u Smokvicu, jedno od dva mjesta na Korčuli koje gori već od subote. Teška je noć za vatrogascima, ali teška je noć i za stanovnike koji možda ako nisu aktivno bili na požaru, ipak su cijelu noć strepili hoće li vatre krenuti prema kućama i kako će završiti. Naravno, kuće su obranjene, nisu uopće bile u pitanju, a cijelu noć na požarištu bila je i stanovnica Brne, naša europarlamentarka Ruža Tomašić, dobro jutro. Kakva je noć bila? Pa evo, dobro jutro. Noć je bila užasna. Ako ne možete sad vidjeti od ima, ali vatra je bila jako blizu. Bojali smo se da se vjetar ne okrene. Da je se vjetar okrenuo, ne znam kako bi spasili Brnu. Svi su bili budni, naravno svi su sudjelovali. Ako nikako drugačije, donosili su kavu, vodu, lijepim riječima. Ali najzaslužniji su ipak vatrogasci. Oni su doista dali i još uvijek davaju sve od sebe. Ulažu velike napore. Nadamo se ipak da će do kraja današnjeg dana taj požar biti pod nadzorom. Pa ovaj požar će morati. Jer ono u polju što se dogodi, ako izgori, izgori, ali ovdje stvarno još jedna, dvije iskre ne može više nazad, nego može ići samo prema kućama. Opet ponavljam, ako vjetar okrene, onda teško nama, ali vjerujem da će danas ovo biti gotovo. Svi se bojimo toga vjetra. Brna je ipak turističko naselje. Ja sam jutro susrela, ima turista koji bicikliraju, koji jogiraju. Jesu li se prestrašili? Ima li turista koji odlaze? Pa neki su oni koji su se prestrašili, oni su već otišli. Ja inače turistima kažem, gledajte nas domaće, kad mi uspaničarimo onda ćete znati da treba paničariti, ali do tada ponašajte se normalno. Samo neki se tuže, ima puno dima, da se ne mogu kupati, puno pepela. Jučer je bilo jako, jako puno pepela koji je padao. A čujte, to se dogodi. Zapravo to je jedna ekstra atrakcija. Pa evo, upravo smo komentirali, možda ima gostiju koji žele uživati u miru, ima i onih koji vole adrenalinski turizam, čula sam tu čak da ima ljudi koji nisu prije vidjeli kanadere. Pa ima ljudi koji nisu vidjeli ni požare, da. Ni tolike požare. Naprimjer, moja sestra koja živi u Austriji, ona nije vidjela požar i ovo je njoj bilo zastrašujuće. Pogotovo kad smo jučer išli od Brne do Smokvice, cijelim putem je bio jedan plameni put, bez prestanka, bez prekida. To je doista, doista užasno za gledati. Ruža, hvala lijepa što ste jutros bili s nama. Ja se nadam da će ovi požari i na Korčuli i na Pelješcu biti pod nadzorom. Evo, kanader se još jedan put vraća, što znači da ima posla, ali nadamo se da će ugasiti taj požar i da će danas svi požari na dubrovačkom području biti pod nadzorom. Toliko od nas iz Brne.